Rame uz rame, kao prije 20 godina, postrojili su se sirački branitelji povodom obilježavanja 20. obljetnice od Domovinskog rata i formiranja 4. čete 52. samostalnog bataljuna. Bila su to teška vremena za Sirač, mjesto u koje nikada nije stupila neprijateljska čizma, jer 444 branitelja branilo je svoj dom od brojnih napada i granatiranja punih 7 mjeseci. Imali smo jako nezgodne susjede ovdje, kompletno smo okruženi sa hrvatskim selima, sa srpskim pučanstvom, tako da smo imali kompletno cjelokružnu obranu Sirača. Od svih muških, vojno sposobnih, pa i oni koji nisu služili vojsku, su se odazvali, tako da možemo reći da 99% mještana Sirača su branili Hrvatsku i Sirač. Nakon obrane Sirača preko 300 njihovih branitelja pridružilo se mnogim drugim jedinicama i branilo Hrvatsku na brojnim bojištima. Sirač ima zasluge posebne jer se nalazi u brdsko-planinskom području. Mogu reći da je i na području Sirača jedni od prvih branitelja su poginuli u Purnici. Isto tako da je linija razgraničenja, znači prva linija obrane za cijelu našu Bjelovarsko-bilogorsku županiju bila upravo ovdje 500 metara od ovog mjesta gdje stojimo. Nažalost, poginulo je 12 branitelja u Siraču, dok je njih 42 ranjeno. Za poginule branitelje podignut je i spomenik, jer su brojna izaslanstva položila vijence i zapalila svijeće. Suočeni s neprijateljskim napadom na Sirač i okolna mjesta, već u ljeto 1991. godine, dragovoljci ovoga kraja su se organizirali u naoružane odrede narodne zaštite, suprotstavljajući se daleko opremljenijem neprijatelju. Nažalost, do danas pripadnicima narodne zaštite nije priznat status branitelja, pa je upućena poruka iz Sirača da nadležne institucije Hrvatske države isprave tu pogrešku. A svima onima koji su branili Sirač i Hrvatsku, uručena su simbolična priznanja i zahvalnice.